Zagrebački velesajam organizator je jednog od najpoznatijih i najposjećenijih sajmova u Hrvatskoj i regiji, Danima ljepote i fitnessa. Ovogodišnje 20. jubilarno izdanje dokaz je dugovječnosti ovog projekta koji potvrđuje kako se vrijedan tim sajma neumorno trudi razvijati suradnju s poslovnim partnerima najrazličitijih segmenata beauty industrije i kako ostvaruje željeno. Ovaj je sajam međunarodna platforma za kozmetički, wellness, fitness i frizerski segment, u što će posjetitelje ponovno uvjeriti zanimljiv program, koji je iz godine u godinu sve raznovrsniji. Izuzetno smo ponosni na tradiciju Dana ljepote, koji ove godine slave 20. rođendan. Tim povodom pripremili smo puno atraktivnih sadržaja i noviteta. Jedan od njih je Fashion Fusion Fair Zagreb. Spomenuti Fashion Fusion Fair Zagreb namijenjen je svima koji su na bilo koji način uključeni u zanimanja povezana s modom te produkciju elemenata vezanih uz modnu industriju, kako bi olakšao razvojni put njihove profesije i brenda, predstavljanje hrvatskom i inozemnom modnom tržištu te krajnjem konzumentu, kupcu domaćeg modnog proizvoda. Sadržaj sajma Dani ljepote već je četvrtu godinu u nizu obogaćen segmentom fitnessa. Ovogodišnja konferencija na temu Fit to Learn predstavit će renomirana fitness imena. Fitness će prezentirati nove tehnike i metode vježbanja, a otvorit će i aktualne teme zdrave prehrane, treninga za vrhunske sportaše i važnost bavljenja fizičkom aktivnosti. Ove godine smo organizirali fitness konvenciju. Biće i predavanja, bit će aktivnih sati gdje će ljudi vježbati s nama, pokazat ćemo neke nove trendove. Doći će renomirani predavači, a doći će i neki novi koji su za sada možda manje poznati, ali su svakako kvalitetni i vrijedni da dobiju stage na sat i pol. Mi uvijek nudimo i neki edukativni element koji je bitan, tako da nama vrlo često dođu i mladi instruktori i treneri koji dođu naučiti nešto novo, vidjeti, možda dobiti neku novu ideju. Doznali smo i novitet koji su vrijedni organizatori pripremili za najmlađe posjetitelje sajma. Kako ljubav prema sportu i zdravom načinu života treba razvijati od najranije dobi, pripremljen je i program Fit for Kids za najmlađe posjetitelje. Na sajmu Dani ljepote i fitnessa nije izostavljen ni frizerski segment. Naime, ovogodišnji je partner sajma tvrtka Top Steel, koja je posjetiteljima pripremila uistinu bogat program. Naše izlaganje podijeljeno je u nekoliko segmenata. Pripremili smo Total Look Show koji će se tijekom 3 sajamska dana prikazati čak 5 puta na glavnoj pozornici. Frizerski kreativci Rimske akademije Toko Magico, Roberto Sistelini i Vincenzo Cangiano prikazat će najnovije trendove bojanja sa multi-complex color bojama za kosu te različite stilove frizura. Posebno nam je drago što smo ove godine i partneri sajma Dani ljepote i fitnessa, što dokazuje veličina našeg izložbenog prostora. Na više od 200 kvadratnih metara prikazat ćemo novitete brojnih brendova koje zastupamo. Izdvojila bih namještaj Maleti za frizerske salone, te Nilo i Easy Beauty za kozmetičke, wellness i spa centre. Tijekom sajma, na maloj pozornici tvrtke Top Steel, Alessandro Pecica, frizer iz Italije, koji je edukator za profesionalne frizerske električne aparate Gamma Pew, prezentirati će najnovije tehnike stiliziranja. Dekorativna i preparativna kozmetika, uređenje noktiju, stručna predavanja, strukovna natjecanja, kvalitetne radionice. Doista je mnoštvo događanja na sajmu. Prvi dan sajma posvećen je frizerskim i make-up natjecanjima učenika srednjih strukovnih škola. A tijekom 3 sajamska dana, osim make-up natjecanja te natjecanja u microbladingu i japanskoj metodi iscrtavanja obrva, neizostavan segment sajma svakako je i nail art, koji u izlagačkom dijelu svake godine bilježi porast, uz iznimno važna natjecanja na kojima natjecatelji imaju prigodu prikazati svoje znanje i kreativnost. Pozitivna sinergija organizatora i izlagača i ove godine kreirala brojne zanimljive suradnje. Novost je i predstavljanje područja estetske medicine i kirurgije s gostovanjima eminentnih estetskih kirurga. Portal Estetika.hr u suradnji sa Zagrebačkim velesajmom i brendovima La Roche-Posay i Vichy organizira panel diskusije na kojima će etablirani liječnici i stručnjaci govoriti o estetskoj medicini i kirurgiji, o anti-age metodama, njezi kože i najnovijim metodama mršavljenja,
a nakon panel diskusija posjetitelji će imati priliku na izložbenom prostoru Estetika HR razgovarati s liječnicima i to smo zamislili u vidu personaliziranih besplatnih konzultacija gdje će posjetitelji moći pitati liječnike sve što ih zanima o navedenim temama i dobiti konkretan savjet ili preporuku. Ovo je zapravo prilika da se predstavimo posjetiteljima, da im pokažemo na koji način portal funkcionira. Zapravo se radi o portalu gdje se kroz stručne ali prilagođene teme piše o estetskoj medicini i kirurgiji i najnovijim anti-age trendovima. Naravno, na sajmu Dani ljepote i fitnessa bit će predstavljene brojne tvrtke iz Lijepe naše, ali i svjetski poznati brendovi. Jedan od izlagača je i tvrtka Arta Estetik, već 14 godina zastupnik brenda Jean Darcel za Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu. Kozmetika Jean Darcel prisutna je na tržištu već 60 godina. Osnovao je Francuz Jean Darcel te je otvorio institut u Njemačkoj. Brend se odlikuje certificiranim sirovinama te inovativnim i kvalitetnim supstancama. Jean Darcel, čiji su proizvodi prisutni u više od 40 država diljem svijeta, predstavlja ekskluzivne linije kozmetike za lice i tijelo, te dekorativnu kozmetiku vrhunske kvalitete. Doznali smo i novost. Novitet koji ćemo predstaviti na sajmu Dani ljepote su aparati za lice i tijelo koji se odlikuju visokom tehnologijom, jednostavnom upotrebom te odličnim rezultatima. Posjetitelji sajma Dani ljepote i fitnessa doznaće sve o asortimanu ponude tvrtke Arta Estetik. Posjetitelji će biti u prigodi kupiti kozmetiku po promotivnim cijenama, a naš tim edukatora i vizažista će prezentirati aparate i tretmane. 75% izlagača i posjetitelja zadovoljno je sajamskim programom, a čak 97% ispitanika smatra sajam učinkovitim marketinškim alatom. Brojke i statistike nedvojbeno su na strani organizatora. Dani ljepote i fitnessa jedan su od najatraktivnijih i najposjećenijih sajmova Zagrebačkog Velesajma. Obilje atraktivnih sadržaja, natjecanja, show i stručnih programa, bogata nagradna igra i još mnogo toga najbolja su pozivnica za posjet sajmu. Možemo samo zaključiti, uz brojne popuste i promotivne akcije, te bogat nagradni fond za posjetitelje, nema sumnje kako je razloga za dolazak na sajam Dani ljepote i fitnessa doista bezbroj.